Pa dobili smo odgovor na dio pitanja u smislu o kojem se cjelokupnom broju vojnika radi koji se trenutno nalaze van granica Hrvatske po raznim misijama kako UN-a tako i unutar NATO saveza, trenutno se radi o 181 vojniku. Nismo dobili točno odgovore koliki je stupanj sigurnosti što se tiče naših vojnika u samoj Mađarskoj, međutim kao klub zastupnika podržavamo. Naime, moramo biti svjesni činjenice da smo mi slali našu vojsku prvenstveno u mirovne misije i da naši vojnici danas, to jest bit će uskoro u Mađarskoj, kako bi štitili sigurnost članica NATO saveza, a ne kako bi bili nekome prijetnja. To je vrlo bitno istaknuti i to apsolutno podržavamo i moramo biti svjesni da smo kao članica NATO saveza i u obvezi da sudjelujemo u različitim aktivnostima. Ali ono što je naš stav da je definitivno trebamo štititi sigurnost svojih građana i da ne smijemo imati na umu da je Hrvatska i dan danas, a vrlo vjerojatno i u daljnoj budućnosti, upravo granica NATO saveza. Granice Hrvatske su i granice NATO saveza, išto prema susjednoj Republici Srbiji, ali vrlo vjerojatno i prema susjednoj Bosni i Hercegovini, i da Hrvatska itekako u sigurnosti svojih građana mora biti u pripravnosti. Danas su jako tihi oni koji su uvelike u Saboru bili protiv nabavke vojnih aviona, protiv nabavke Bradleya, jer su smatrali da je to bačen novac, jer su zalagali za takozvani pacifizam, a s ove strane vidimo da su itekako bitna ulaganja u vojnu opremu, prvenstveno znači radi sigurnosti vlastitih građana, a ne radi ugrožavanja drugih država i njihovih žitelja. Pa moram biti svjesni da se ova kriza u Ukrajini može lako preliti na susjedne države, jer vrlo bitni politički akteri u Bosni i Hercegovini, u Crnoj Gori, u Republici Srbiji su od izuzetno bitnog interesa Ruske Federacije. I mislim da trebamo itekako kao susjedna država i kao granica tog istoka i zapada biti i više nego oprezni. Jeste li za vojni rok? Smatramo da prvo treba aktivirati postojeće zakone o obrani i zakon o oružanim snagama koji omogućava dizanje pričuvnih vojnika u ovom trenutku gdje možemo podići do 30.000 vojnika sukladno našim kapacitetima, a isto tako smo voljni razgovarati i o uvođenju vojnog roka, ali da to ne bude vojni rok koji će trajati nekoliko mjeseci, nego da to bude jedna vojna obuka u trajanju od 4 tjedna kako bi se evo jednostavno mlađi naraštaj osposobili za rukovanje oružjem u slučaju nužde. Znači, čisto radi toga da budemo u nekoj vrsti pripravnosti, a ne klasičan vojni rok koji će trajati 6 ili više mjeseci, svjesni naravno i situacije i financijski troškova i tako dalje, ali isto tako svjesni u kojem se okruženju nalazimo. Znači, prvo, aktiviranje postojećih zakona, zakona o obrani i zakona o oružanim snagama, kojim se može pričuva podići u vrlo kratkom roku, u više od 30.000 vojnika u svega nekoliko tjedana, ali što se tiče vojnog roka, kao jedna vrsta obuke u roku od 4 tjedna.